Lijepi pozdrav, evo malo sam puštao live na YouTube-u, ali dosta je taj live nekvalitetan i dosta trese slika, evo sad smo trenutno tu di jesmo. Evo ovo se napunilo za nekih 10 minuta, ovo malo čudo Švičkog jezera. Točno osjećate kako se budi ta gacka, kako se vraća u tamo gdje je oduzeta, osakačena. Vidite, ovaj šum lagano prestaje. Predobro. Sad bi najrađe skočio ovdje i uživao, ali budem došao sutra. Kao što sam rekao u live-u, 5 dana imate priliku doći i uživati ovdje na Švičkom jezeru, pogledati Švičke slapove, okupati se, ipak je ljeto. Evo, vidite kako se to smirilo, kako se to napunilo. Ovo prvi put snimam u životu i prvi put sam prisutan u ovom doživljaju. Uvijek sam mislio da se najprije diže voda s ovog dijela jezera kad ono kontra. Evo, nekih 5-6 metara nas dijeli od otoka, još uvijek smo na polu otoku. Ostaću sad ovdje dok se god ne napuni, odnosno dok se ne prelije, a to će biti jako brzo. Evo što sam vam rekao. Aha, još malo i otok. Kao da su tamo ribice. Kao da se ribice tamo nešto. Ne. Pogledajte kako izlazi kisik iz jezera. Pogledajte. Mihurići. Mineralna Švička voda. Mislio sam da su ribice. Eto, sad ćemo ovjekovječiti ovaj dio na Švičkom jezeru. Kako je nastao otok na Švičkom jezeru? Tako će biti naslov. I jako će brzo to sada preplaviti.
ne bi neko rekao da nema riba. Nisu srdale. Što mislite kako je sada ribama? I čudovište iz Švičkog jezera kad dolazi svježa gacka. To je milina.